Słuchajcie, samo to mu ukradł, czekaj, ty napisy. Prije nego što išto, kada vam moram kratko da se za ispričam građanima grada Zagreba za ovu situaciju koja se dogodila i da je zahvalim na podršku radnicama čistoće. Nadam se da u budućnosti se neće ovakva stvar događati, da će komunikacija biti puno bolja između holdinga i radnika. Kao što ste vjerojatno vidjeli šta je pripremljeno, radnici su izašli vani, dogovor je da se ovi naših danas zahtjeva, 5 zahtjeva ispuni odmah. A ovi drugih 6 da se u narednih 30 dana direktno sa gradonačelnikom ispregovara. I sa upravom ovdje. Evo, izvukli na nas. Evo, dobar dan svima. Ovo je prije svega bio jutros jedan iskren i dobar razgovor koji smo imali sa radnicima. I hvala svim radnicima na razumijevanju i na strpljenju i što su bili stvarno iskreni i konstruktivni u tim razgovorima koje smo jutros vodili. Ono što je jasno iz tih razgovora je da se treba unaprijediti i uvjete rada i organizaciju rada i nema teme o kojoj nećemo razgovarati sa radnicima, ne samo u idućih 10 dana, nego cijelo vrijeme. Ono što je dogovoreno i ja sam pismeno to potpisao je da se 5 onih zahtjeva radnika odmah ispuni, a da se o ostalih 6 razgovara počevši od sutra, ali u idućih mjesec dana, i da se vidi kako se u što većoj mogućoj mjeri tih 6 zahtjeva može ispuniti, a da to ne bude neodrživo za Zagrebački holding i za čistoću. Znači, to je naša iskrena namjera, jer želimo doista da su radnici čistoće zadovoljni, kako bi zapravo i grad bio čišći i kako bi mogli odraditi ovaj veliki posao koji je njihovim leđima, a posebice nakon ovog sustava naplate obveza. U tom smislu, evo, stvarno zahvaljujem svim radnicima na konstantnom razgovoru. Ja sam, ono što je bila isto tako moj dio još dodatni pogodbe i dogovora, jest da sam ponudio da s njime danas izađem u odvoz, odnosno sakupljenje otpada. Tako da zato sam tako odlučio. Ja sam na edukaciji kao pomoćni radnik i danas ću s njima nekoliko sati provesti zato da bi bolje razumio sve probleme s kojima se susreću. I tu ću isto tako pozvati građane na razumijevanje i bolje, ajmo reći, podržavanje pravila kako bi ovim radnicima isto posao biti lakše. Tako da evo, zato sam tako obučen i sljedećih nekoliko sati znam da je sjednica gradske skupštine, međutim ovo je jako bitno i onako oporba stalno ide s tim stankama i nikad ne počne sjednica prije 1-2 i sljedećih nekoliko sati ću provesti sa radnicima u odvozu, radit ću sve ono što mi je naravno dozvoljeno po zakonu, radi sigurnosti na radu, neću moći raditi naravno sve poslove, ali ću raditi sve što mogu, kao dok sam u ovoj edukaciji kao pomoćni radnik. I molim ih i inače da kažem da se što više drže pravila, kako bi ovim ljudima posao bio lakši. Često ste govorili da niste Milan Bandić, kako ste da ste odlučili izaći na teren radnicima, to je u njegovom stilu? Jutros su radnici sami javno tražili da dođu i da s njima razgovaram, ja sam odlučio. Bez obzira što je sjednica skupštine trebala početi u 9, smatrao sam da je bitno da budemo ovdje i doista, evo, imali smo jedan duži, ali iskren pozitivan razgovor. Oh, yeah.
teško je. Teško je, ja. Nekako ne čekam, provajte se strane. Negativan odgovor je čovjek u odgovor. To se slaši. To je nekakav. Ako niste dobili odgovor, ja vas lijepo molim, evo, dajte dođite, Novoselijski put, od kućnog broja 20 do 36, 27 godina smo tamo, ljudi su napravili stambene objekte, nemamo kanalizaciju, nemamo legalnu vodu, sami to vukli vodu. A mi smo omaknuli, mi smo omaknuli kontejneri izvana unutra. Da. I ako tri tjedna niko ne ovo makne, onda imamo ovu situaciju. Ovo je sad drugi puta. Kužite, samo da ono, kad neki ono radi, baci žutu vrećicu. U isti kamion. Baci zato što vam to žutno reći se nažalost i nešto dobro. Pa isto da građani nekad ono imaju razumijanja za to i da ne rade ove stvari.